Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje posljednjih tjedana ima pune ruke posla uslijed povećanog broja prijava bolovanja zbog samoizolacije. To je evo sada stvarno aktualno pitanje, pogotovo nakon što su se ovaj postupak utvrđivanja kontakata jednostavno uključili i izabrani liječnici primarne zdravstvene zaštite. Postupak prijave sličan je kao i kod ostalih bolesti, a to je da se osoba koja ima simptome javlja svom obiteljskom liječniku. Osoba koja ima simptome mora se javiti liječniku koji će je uputiti na testiranje. Nakon pozitivnog testa izabrani liječnik te pozitivne osobe mora utvrditi koji su kontakti i kontakte uvodi u jednu digitalnu platformu. Nakon toga se kontakti obavještavaju i oni se javljaju svom izabranom doktoru koji im u tom trenutku otvara bolovanje, odnosno otvara privremenu nesposobnost ili spriječenost za rad. Ukoliko ste pozitivni ili vas je netko prijavio kao bliski kontakt, procedura je jedinstvena. Osoba koja ima pozitivan test, koja je zaražena koronavirusom, mora svom izabranom doktoru točno navesti datum kad je osjetila prve simptome. I sve osobe s kojima je ona bila u kontaktu 48 sati prije nego što su se prvi simptomi pojavili. Te osobe se navode kao kontakti i oni odlaze u samoizolaciju. U slučaju zaraze i pozitivnog nalaza na koronavirus, kao i kod standardnog bolovanja, svi troškovi do 42. dana idu na račun poslodavca. No u slučaju samoizolacije, sve ide na teret HZZO-a od prvog dana. Za one osiguranike na kojima se provode mjere u prevenciji širenja koronavirusa, odnosno kojima je određena samoizolacija, Zakonom o obveznom zdravstvenom osiguranju propisano je kako je najviši mjesečni iznos naknade plaće za puno radno vrijeme, kada se ona isplaćuje na teret HZZO-a, trenutno iznosi 4.257 kuna i 28 lipa. Znači, to je maksimalni iznos mjesečne naknade plaće za puno radno vrijeme. Zbog aktualne epidemiološke situacije, prijave za bolovanje zbog izolacije podnose se elektroničkim putem. Putem otvorene naše mail adrese, a to je izolacija@hzzo.hr. A isto tako naši osiguranici mogu podnijeti i taj elektronski u elektronskom obliku zahtjev i na naše mail adrese regionalnih ureda ili područnih službi. Uz smanjenje prihodovne strane državnog proračuna zbog koronavirusa rašće i troškovi, a jedan od njih sigurno će biti i za plaćanje bolovanja zbog samoizolacije. Samo do početka rujna za tu vrstu bolovanja za 27.000 građana država izdvojila gotovo 30 milijuna kuna.